Možda bi ovaj kutak zemlje najprije bio poznat po prirodi, donedavno. Tišinu remeti šum vode, duhovni mir, ovaj spomenik pokrenje. Tu je bila masovna grobnica, jedna od 15. Na izgled idilične slike, ali teška sjećanja. Supružnici Selimović bili su u šoku kada su nakon povratka iz prognanstva otkrili da su i u njihovu vrtu zakopana tijela. I to smo primijetili da vodi smrdi. Čovjek, ošao sam ja lično po onoga Hasana sa skipom, došao evo odave, malo, samo jednom skipom, skačkom u zafat i drugi put pojav se čovjek komplet u kaput i to je. I doli, odmah čovjek vrati. U dvorištu Selimovića kasnije je pronađeno više od 200 srebreničkih žrtava. Jednom sam ja prišla da zavratim onaj šator. To je doli sto kod rvaka napriječa cijepki. Mene je to tako bilo udarlo, ja kad nisam pala u nesvijest. Znaš kako je to teško, kako je to... Tako su nešto mogli da radi. Vrt više ne obrađuju, samo niklo je cvijeće. Niz je takvih slučajeva u cijelom selu. Prolazeći kamenicom svako malo nailazi se na mjesta masovnih grobnica. Samo na ovom mjestu iskopane su posmrtni ostaci 506 žrtava. Zemlja nije mogla dugo skrivati strašnu tajnu, govore mještani. Svoju kamenicu danas nazivaju Dolinom grobnica. Tijela ubijenih u genocidu najprije su bila zakopana u Branjevu i Kozluku. Krajem 1995. otkopana su i prenošena u sekundarne grobnice u Kamenicu. Prikrivanje zločina nije uspjelo, ali je otežalo traganje, svjedoče u Institutu za traženje nestalih. Vjerujte da smo mi do sad jednog čovjeka nalazili u 4-5 grobnica. Jel onako kako bagar, znači kad ulazi u grobnicu, kad je izmješta, koji dio tijela zahvati, tovari na jedan kamion, drugu kašku na drugi, na treći i to je tako i odak sad kako koji se rasporedi i to je to. Do sad su identificirane 2102 nestale osobe ekshumirane u Kamenici. Njih 84 pronađeno je ispred kuće Omera Rizvića. Jedan od posebno potresnih slučajeva. Žrtve su ubačene u septičku jamu. Omer se i danas pita kakvi su ljudi to mogli učiniti. Kako on srce ima i dušu, recimo, da to radi, to ga on zna. No živjeti se mora, makar i u dolini grobnica, govori susjeda. A šta mi moramo? Šta ćemo mi sa to mi? Ima ovdje neko na sve. E to je to, ljude. Težak je život. Život je gadan i težak. Ohrabriti ljude pokušava mladi imam. Treba se sjećati, ali i raditi i moliti, savjetuje svojim primjerom ovaj hođa. Nemoj zaboraviti, ali nemoj se ni prepustiti svemu. Znači, ima i ljepših strana i družimo se, onako ima i raje, ima i omladine. Međutim, nije tu u onom broju koliko je bilo i koliko bi trebalo da bude, ali eto, Bože moj. Ja. Nisu tu samo grobnice i sjećanja, ima i mladosti, govore Kameničani. Iskušenje im je mladima objasniti što se zbivalo, ne izazvati mržnju niti strah, a dati im želju da ostanu. No odlučni su, dolina grobnica mora biti i dolinom života. Spomenici, oni su upozorenje. Ivan Pavković, Al Jazeera, Kamenica.